James Allen, 25. svibnja. Ne skreći s pravog puta u trenutku iskušenja. Izbjegavaj uzbuđenja. Kad se strasti uzburkaju, obuzdaj ih i pokori. Kad vlada, ponovo ga usmjeri na više stvari. Ne misli da istinu možeš dobiti od učitelja ili knjiga. Možeš je steći jedino praksom. Učitelj i knjige mogu te samo uputiti. Moraš sam primijeniti upute. Jedino oni koji vjerno prakticiraju dobiveno znanje i pravila i potpuno se uslanjaju na vlastiti trud, postaju prosvjetljeni. Istinu treba zaslužiti. Ne daj se zavisti neobičnim pojavama, ne pokušavaj kontaktirati s duhovima ili mrtvima, nego prakticirajući istinu ostvari krepost, mudrost i spoznaju uzvišenog zakona. Pouzdaj se u učitelja, pouzdaj se u zakon, pouzdaj se u put pravičnosti. Ostavi se sve kolebljivosti i sumnje, te beskrajnom vjerom prakticiraj lekcije mudrosti. Izbjegavaj pretjerivanja. Istina je dovoljna.